Ono što bi se žargonski reklo, bravo majstore, još jedan aplauz molim. Imamo mi još novina, osvježenja, iznenađenja. Večeras će nam se predstaviti još jedan novi član, jedan i gost i domaćin, sve nekako u isto vrijeme, gospodin Nesim Burak. On je dugogodišnji nastavnik muzičke kulture iz Bugojna, sa ključki Z. Novo osvježenje bit će klarinet, što odavno nismo imali, i gospodin će odsvirati dvije pjesme, Tamburalo momčev stamburu i Tebi majko mislila te. Gospodine Burak, izvolite, pozdravnici vaša. Thank you.
Hvala gospodin Nesimu, a dragi sugrađani.